Restart koaliciju za novi početak Hrvatske. U ovoj krizi Hrvatska suočila sa dubokom istinom i pravim problemima koji muče našu zemlju, naše društvo i ekonomiju, ali i naše građane. Sad je jasno da ne možemo živjeti samo od turizma i prodaje uvoznih proizvoda, da nemamo jaku industriju i proizvodnju, jer je ona nažalost uništena u pljački i privatizaciji 90. godina. Sad je jasno da nismo samodostatni u poljoprivrednoj proizvodnji, da je državna administracija prevelika i da ne ispunjava svoju svrhu. Nažalost, jasno je i da je korupcija u Hrvatskoj uzela zamah i zahvatila sve pore društva. Kao i to da Hrvatska u zadnje 4 godine nije napravila niti jednu jedinu reformu, što izlazak iz ove krize čini puno dužim i mukotrpnijim. Bit ćemo vlast koja donosi odluke i brine o građanima, a reforme ćemo početi provoditi odmah. Ne želimo okrenuti samo novu stranicu u našoj novoj povijesti. Želimo napisati potpuno novu knjigu, gradeći snažnu zemlju kroz snagu naših ljudi. Za novi početak, za Hrvatsku u kojoj više nema laži, u kojoj više nema korupcije, u kojoj više nema izdaja i prevara. Toga je bilo dosta. Mi imamo ljude, snagu i viziju za promjene, za novi početak Hrvatske. A Hrvatska ima budućnost. Dakle, Hrvatska treba restart, treba novi početak. To svi znamo, to će mnogi u ovoj kampanji nam za predstojeće parlamentarne izbore ponuditi, ali mi, naša koalicija, koalicija SDP-a, HSS-a, HSU-a, snage, i ostalih partnera, glasa i ostalih partnera, dakle bit će tu još partnera po izbornim jedinicama, ima dovoljno iskustva, što je najbitnije, dovoljno znanja, dovoljno struke i dovoljno borbi, političkih borbi iza sebe, da može Hrvatsku napokon pokrenuti. I izuzetno mi je zadovoljstvo biti dio ove restart koalicije, koalicije za novi početak Hrvatske, jer doista svi znate i svi znamo da ovo se danas vozi na minimumu preživljavanja i da ne obećava neku svjetlu i dobru budućnost. Ono što je nama zadatak Hrvatskoj stranci umirovljenika jesu četiri životno važna područja. Područje mirovinskog sustava, zdravstva, socijale, svijeta rada od kojeg sve počinje i završava. I da naše iskustva, naša promišljanja ugradimo u ovu koaliciju za koju smo prilikom ovakvog okupljanja dobili puno razumijevanje. Ovo je stožer za obranu Hrvatske od HDZ-a. Mi smo stranke i ljudi koji su već surađivali i u najtežim trenucima za Hrvatsku preuzimali odgovornost. Kad je Hrvatsku trebalo izvlačiti iz najdubljih kriza i ponora u koju je bacio HDZ, mi smo bili ti koji smo našu zemlju vraćali na pravi put. Na put razvoja, oporavka i države koja funkcionira. Danas je dan pobjede. Danas je dan Europe. I nije slučajno da se mi ovdje nalazimo. Današnji dan simbolizira Hrvatsku kakvu želimo i oko toga nemam ni najmanju dvojbu možemo ostvariti. Naša Hrvatska je slobodna, samosvjesna i uspješna zemlja. Zemlja koja se usudi biti sve ono što može i zaslužuje biti, koja nije sputana okovima korupcije i nesposobnosti koju danas sa sadašnjom vlašću drži na dnu. Koalicija SDP-a, HSS-a, HSU-a, Snaga i Glasa bit će snažna koalicija, koalicija koja će ove godine preuzeti odgovornost za Republiku Hrvatsku. Tu odgovornost za Republiku Hrvatske mi zaslužujemo. Jer smo to zaslužili svojim radom u Hrvatskom saboru. Teško je ovo, nešto dignut ruke s laktovima, da se, bit će da se laktarimo, s nogama da se nogatamo, a ništa nije dobro. Ništa nije dobro. Hvala.